Dragi poštovani prijatelji, danas je utorak u Istanbulu, novembar je mjesec, evo još uvijek je ovako prelijep, divan, što se može vidjeti pred nama. Dokad će biti ovako, to samo dragi Bog zna, ali trebalo nekad vrijeme da prevrne. Naime, baš je zanimljiva i draga anegdota, sljedeća, što ću vam ispričati. Naime, prije neka 2,5-3 dana ima skoro, tamo oko Balata, nastavit ću sa pričom dok se ezan počne pređi, završi. Jes, dok ezan završi. Čovjek. Oni njega hrane mesom. Da, njemu baš ne jede hljeba. Viš kako je pitao. Ovo se jednostavno mora doživjeti, dragi prijatelji. Teşekkür ederiz. Uze budu na grupi. Nisam. Ivo je sada odlučio.
Dragi prijatelji, sad kad je završio ezan, da nastavim sa našom pričom, prije neka 2,5-3 dana otprilike, ja kažem, na Balatu, to je lijepo tamo mjesto Četvrt, tamo na samo ono izdali iz Balata, dok sam malo sjedio odmaru, bio sam se spremio kuda i krenem, baš je to Božja sudbena. Vidim, čovjek je prošao sa ženom dole i gleda on u mene, malo gledam i ja u njega, šta li je, šta sam uradio, da reknemo, šta sam uradio. I hvala njemu, on je pitao, jesi li ti Muhammed? Ja, onaj od Nedžada, onaj valj, rekao jesam i baš mi je bilo drago i mi smo se taj dan skupa slikali, brojeve razmijenili telefona i evo, čuli smo, pričali, evo, uspjeli smo se dogovoriti za utorak, malo slobodnog vremena smo ulovili i ja, kao naravno i oni, i našli smo se na ovom prelijepom mjestu gdje se sada nalazimo. Dobro nam došlo, dragi moji Seade. Ja. Šta ima, kako ste vi, kako vam je u Istanbulu? Obično puno toga, onda smo imali sreću da sretnemo našeg Muhameda i uspjeli smo se dogovoriti da danas se nađemo i da nam on približi svog ugla Istanbul. Moja supruga koja se zove Mana, ali ja stvarno uživamo u ovome divnom našem putovanju. Vidite li, poštovani prijatelji, kako on lijepo svojoj supruzi govori, što treba biti primjerja i neoženjenima i drugim oženjenima, da uvijek treba ovako lijepo, jel se kaže, drago pričati. Bogme smo mi ovu ulicu naši, ova se ulica neće zaboraviti. Naime, nalazimo se ispod Sulejmanove džamije, ovo se sve računa kao Sulejmanija, dole kod one donje strane, eno, mi smo vidjeli malo priča oko Galata kule, oko ovog metro, mosta, jel i ostalog, i ovo je možda, dragi moji Seade, jedna od zadnjih ulica Istanbula, gdje ljudi žive onim drvenim kućicama, eno, nešto je srušeno, nešto je popravljeno, restaurirano, ovdje se ljudi još, djeca, nećemo reći ljudi, djeca još uvijek igraju na polju, fudbala, kako smo i ja i ti odrastali, što znamo, ono, daj loptu i na ulicu, pa ko preživi, upravo tako. Ja. I kako se sviđa ovaj dio Istanbula, što smo malo ga prošetali? Sam izrađen, krenuli smo mi da otiđemo u Sulejmaniju. Svakako ćemo i raditi, sad ćemo gore se popiti. Malo poslije, i onda nas je Muhammed planski nekako navodio iz bitne u čitu, i onda je to sledalo, svaki sokak imao svoju priču i svaki sokak je bio novo iznenađenje. Da. I nekako je bilo baš interesantno, prvo smo bili vrijeme i onda smo na ovom mjestu gdje je pogled kao sa Galata kule, tu smo htjeli malo da se okrećemo čajem i... Da, imaju čaj, prirodno je, evo neka imaju i jaja ovdje, prirodna, jer u prethodu tamo smo vidjeli koke, jedna koka, druga koka, ja. Evo ima, jel, i kafa je lijepa, lijep je i čaj, što se da primijeti. Jeste, evo, pogotovo kolač. Ovdje što se vidi. Jel se tebi dopao kolač? Mašal. Kolač jako lijep, ali od svega toga je vaša karizmatičnost, način na koji vi ste nam približili ovi neki ulice Istanbula, to je nešto na se najbolje dojmilo i hvala. Hvala vama, mašala, divno ste se i vi upoznali, divno smo se i mi upoznali ovako, jel? Što se vidi, ako Bog da, jel, sljedeće javljanje i kod Sulejmanove džamije, a i Sarajeva, još važnije. Ja. Jeste, i Sarajeva iz naše drage, lijepe Bosne. Poštovani prijatelj, hvala vam, najljepša, najdraža, evo malo smo pričali, poslušali jezan kako se vidi, izgleda, ostavlja vas u najboljem, jel, dobrom zdravlju, a mi ćemo nastaviti s našim svakodnevnim aktivnostima, malo obilasku, hodanju, naravno, i što je još važnije, ne treba da se ohlade. Jaja. Hvala vam, najljepša, čujemo